Danas, u posebno izazovnom vremenu za Europu, potrebno je prisjetiti se temeljnih europskih vrijednosti i pronaći prave odgovore. Paneuropa, kao najstariji pokret za ujedinjenje Europe, tijekom proteklih 100 godina svoga djelovanja, bila je predvodnikom u promicanju europskog zajedništva, vladavine prava, slobode i nadasve mira. Upravo stoga, u studenome ove godine, dolazim u Beč na središnju proslavu 100-ljetnog jubileja Paneuropske unije.